Dobar dan. Danas ćemo vam u ovom videu predstaviti podmazivanje pelencovih škara, kako se u biti skida nož i kako možete napraviti kratki i jednostavan servis na svojim Aku pelenc škarama. Pa u ovom će nam pomoći moj kolega Boris i ja ću sve to snimiti sa malom kamericom da se podrobnije vidi jer ima jako puno sitnih dijelova, pa krećemo redom. Pritisnuti ovaj prekidač i odvrnuti maticu. Skidamo glavni vijak, osigurač i podlošku. Na ovaj način se može zamijeniti nož. Skine se ovaj osigurač i nož se izvadi, njega sad nećemo. Obrišemo krpom ako ima nečistoća i na ovom dijelu podmazujemo nakon svakih 10 sati sa mašću. Vraćam nož natrag i kontra redoslijedom stavljam dijelove koje sam skinuo. Ovdje ima jedan utor na viku, evo ga. I ponovno zavrćem sa maticom. Utor na matici uvijek mora biti okrenut gore. Ovo je jako bitno zbog osigurača. Snaga zatezanja je onoliko da ovo ide srednje tvrdo. Vraćam zaštitu, ponovno spajam kabel. Podmazivanje je gotovo. I eto, to je bila naša kratka prezentacija kako podmazati ili zamijeniti nož na pelencovim Aku škarama. Ako ste imali koristi od ovoga, bacite like, pretplatite se na naš kanal i u buduće očekujte još ovakvih videa ili sličnih prezentacija nekakvih novih proizvoda. Sve u svemu, nadamo se da vam je bilo korisno i vidimo se u nekom drugom videu. Hvala, do gledanja. Bog!